prije svega drago mi je da su percipirali mene i pozvali me da budem dio tima koji će sudjelovati u The Voice-u kao trener, coach. A nakon toga, naravno da mi je drago sudjelovati u jednom show koji promiče glazbu, odnosno vokalne sposobnosti, samim time i osobe koje će nam te svoje vokalne sposobnosti prezentirati. Nadam se da ćemo pritom uspjeti stvarno naći jedno malo čudo koje očito živi u ovoj zemlji i kojom ćemo pomoći u njegovoj karijeri dalje. Da, ja nisam nikad nešto se zaljubljivao u tehnički fenomenalne pjevače i njihove glasove, nego su me uvijek zanimali pjevači koji znaju prenijeti emociju, a pritom su ti pjevači uglavnom nemaju te neke tehničke sposobnosti, ali znaju uhvatiti onaj pravi trenutak i na kraju krajeva napraviti to kod mene i kod većine auditorija, da se naježim i da stvarno vjerujem tim pjevačima. Da, gledao sam Voice i interesantan je show. Mislim, sami time da zapravo biraš svoj tim jednostavno osluškujući njihov glas i nekom, ono, inače kad gledaš te talente koji se bore za svoj uspjeh, možda i nesvjesno gledaš i njihov izgled, obleku, a ovdje si jednostavno ono kao u mraku i samo slušaš taj spektakularni ili nespektakularni glas kojeg će već neko donijeti sa sobom. Eto, tako da, apsolutno mi se čini da je drugačiji i poseban i samim time meni jako interesantan.